Vučić. Ja moram reći da sam zapanjen onim što se desilo. Ovo je vrlo opasna igra I može se izroditi u nešto što nikako neće moći da kontrolišemo. Pokrenuli smo aktivnosti oko ovog pitanja, da razgovaramo sa onim koji su odgovorni za to. Ja sam se čuo I sa gospodinom Westendorpom. Očekujem da neko od njih nama da odgovor kako bi se saniralo ovo što prije, jer plašim se posljedica koje posljedice neće moći kontrolisati.